U Vinkovcima se održava drugi po redu projekt Udruge KOR pod nazivom Brainstorming europskih mogućnosti, čiji je cilj okupiti mlade iz nekoliko zemalja Europe te im približiti mogućnosti koje im nudi članstvo u Europskoj uniji. Projekt financiran iz programa Mladi na djelu nastao je u suradnji s udrugama iz Italije i Poljske te je okupio ukupno 12 mladih iz ovih dviju država i Hrvatske. Predstavnici udruga iz Hrvatske, Poljske i Italije danas su uz predstavnike mirovne grupe mladih Dunav Vukovar i Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci sudjelovali na konferenciji održanoj u gradskoj vijećnici. Radi se o transnacionalnoj inicijativi mladih koju financira Europska komisija, a provodi Udruga za kreativni i održivi razvoj KOR iz Vinkovaca. U sklopu ovog projekta mi smo organizirali konferenciju za mlade pod nazivom Make EU for You, gdje smo mladima u Vinkovcima htjeli predstaviti sve mogućnosti koje im Europa pruža. Volontiranje u Europskoj volonterskoj zajednici, stažiranje u inozemstvu, učenje stranih jezika, nova znanja pa i zaposlenje. Neke su od tih mogućnosti. Što se tiče mladih i Europe, tu ima jako puno prilika mobilnosti. Znači putovanja, raznih treninga, volontiranja vani gdje je u stvari mladima plaćeno smještaj, hrana i troškovi puta, a mladi recimo plaćaju 10 do 30%, zavisi od programa do programa. Drugi dio dana sudionici projekta proveli su uz različite radionice kroz koje su uz zabavu učili međusobno jedni od drugima, zemljama iz kojih dolaze, a cilj je bio promicati toleranciju, europsko građanstvo i zdravo življenje, ističu organizatori. Gostima iz Poljske Vinkovci su se jako svidjeli. Vinkovci su prekrasan grad, mali je, ali ima toliko zanimljivih stvari za vidjeti. Vaša povijest je toliko nevjerojatna i duga. Posjetili smo i muzej, jako mi se svidio. Ovo mi je prvi projekt na kojem sudjelujem i oduševljena sam. Ljudi iz Hrvatske i Italije koje sam upoznala ovdje su super, međusobno razmjenjujemo iskustva i znanje, učimo jedni od drugih i zato je ovaj projekt jako dobar. Projekt završava 5. kolovoza kad se predstavnici udruga iz Poljske i Italije vraćaju kući, a u planu su i daljnje suradnje s drugim partnerima iz Europe, daljnje inicijative vezane za mlade te akreditiranje za Europsku volontersku zajednicu, najavili su iz udruge KOR.